Također bih zahtijevao od medija i od kolega iz Demokratskog fronta i Demokrata da prihvate. Prava Crna Gora predlaže da sastanak u utorak u 11 bude javan. Znači, neka građani naši vide ko što misli i neka sami procijene ko je u pravu, ko nije u pravu i na osnovu toga neka se opredijele za budućnost Budve i kako će u buduće glasati.